Ovako, stiglo nam je nešto dijelova za restauraciju Honda CM, tu je sajla za kvačilo, sajla za još nešto, vidjet ćemo šta. Cic koji će ići prepravka za povlačenje, došlo nam je tu, ima krpa za poliranje, kilometar sat, polir paste, za poliranje aluminijuma. Ovdje imamo žmigavci, ovi će ići naprijed, ovi će ići nazad u sebe, ima integrisano štop svjetlo i poziciju, nove ručke, lijeva, desna, i komande, ove su ručke za gas i ono, ovo sekund lijepak nam treba za nešto. Četke za čišćenje, ovo je mesinglana, tako isto imamo čeličnu, ovo su za brusilcu, za bušilcu čelična, mesinglana, četke za čišćenje, farbanje, ovisno vidjet ćemo za što će trebati sve. Ovdje imamo šmirg papir, vodobrusni šmirg papir, različitih granulacija, trake za zaštićavanje, skidač boje, bodije, razređivač, nitro. Ovdje imamo filer. Ovo je lak preko boje što ide odmastinjavač, brake cleaner. Tu imamo Motorexo ulje 1040 za mašinu, čistač karburatora, boja crna, čisto crna za šasiju, farbanje šasije, nove svjećice, Denso, filter goriva i ima naljepnice Motorex i kad je zamijenuto ulje. To je to, imamo ovdje od prije još šmirgla, ovaj krupe 560, ne znam da li će nam trebati. To bilo to.